Dobar dan i dobrodošli. U ovom videu ćete naučiti kako riješiti i kako meni poslati interaktivni radni listić. Dakle, budući da imamo modernizaciju nastave, ovakve radne listiće ćete sve češće rješavati i u redovnoj nastavi, dakle ne samo ovdje u nastavi na daljinu. Pa dakle, želim da naučite kako to ide, dakle da nam to u budućnosti ide vrlo lagano i bez problema. Ove radne listiće možete rješavati na mobitelu, možete ih rješavati na tabletu, a možete rješavati na računalu. Dakle, vi ćete sami odlučiti ili odrediti što vam je lakše, što vam najbolje ide, dakle što vam se u biti najviše sviđa. Pa da vidimo, dakle, što imamo na ovom radnom listiću. Dakle, trebali ste za to ponoviti gradivo koje smo radili u protekla dva tjedna, dakle riječ je iz lekcija Auf dem Spielplatz i Spielsachen, dakle sprave na igralištu, igračke i aktivnosti koje djeca rade na igralištu. I na ovom radnom listiću imamo tri različite vrste zadataka, pa da vidimo na koji način ih rješavati. Dakle, prvi zadatak kaže verbinde, pridruži riječ pravoj sličici. Kao što vidite, ovdje gore imamo jednu listu riječi, a dolje imamo sličice. Imate ova označena mjesta ispod. Znači, sve što vi trebate napraviti je pridružiti riječ, odnosno povući riječ na pravo mjesto. Dakle, pročitam recimo riječ di vipe i sad što je to, ne znam. I sad kliknem na nju i držim. Dakle, ako recimo ste na tabletu ili na mobitelu, ne dizati prst, nego povući. Jednostavno, vi to znate već što postoji, rješavali ste takve zadatke na računalu, ako ćete imati recimo miš, onda ne puštati lijevu tipku. Dakle, jednostavno vučem. Evo, ja ću sad povući bilo gdje. Nebitno, dakle, što je točno rješenje. Dakle, kao što vidite, riječi sjedaju na svoja mjesta. Ako sam se predomislila, recimo želim nešto drugo, naravno, opet riječ mogu povući, ona nije sad tu zacementirana, dok mi ne povučemo, dakle, dok ne kliknemo na pošalji učiteljice. Znači, vi jednostavno te riječi uvrštavate na pravo mjesto. To je prva vrsta zadatka, znači povuci i stavi. Druga vrsta zadatka, was machen die Kinder verbinde, što djeca rade, poveži sličice i rečenice. Ovdje imamo sličice i imamo rečenice u sredini. Kao što vidite, kad dođem na rečenicu ili dođem na sličicu, pojavi se ova olovčica. Znak olovke je da trebamo vući crte. Znači, pročitam prvu rečenicu, Tina und Max springen auf dem trampolin, gledam se sličicu, aha, ja mislim da bi to recimo bilo ovo. Naravno, to nije točno, ali neću vam dati točne rješenja, morate sami rješavati zadatak. Dakle, evo, ove u Marija Kletarn, ja mislim da je to ovo. Jednostavno vučem, dakle, opet, ne diži prst sa ta screena, dakle, povuci i spoji parove. Mislim da je to svima jasno. Uvježbat ćete se i kod dolazimo do treće vrste zadataka gdje piše Was ist das Schreibe, što je to, napiši zajedno sa članom. Ovdje morate baš konkretno upisati na njemačkom koja je to riječ i ovdje piše zajedno sa članom, dakle zajedno se der die das, što radite? Kliknete u kućicu, pojavi vam se ovaj znakić za pisanje i sad tu morate pisati. Evo, ja ću sad napisati, ne znam, ovo je penjalica na slici, ali ja ću evo sad pogrešno upisati, naravno da vam ne kažem rješenje, ja ću napisati da je to das trampolin, iako to nije. Dakle, upisala sam. Ovdje morate jako strogo paziti na sva slova, jer ukoliko slova nisu dobro upisana, listi će vam to računati kao grešku. Nije bitno jesu li mala ili velika slova, to nije greška. Što se tiče slova sa prijeglasima, A, O i U, listići su uglavnom tako napravljeni da priznaju i obična slova, a ono oštro slovo S, recimo u fuzbal, možete upisati kao dva slova S, dakle najčešće je tako napravljeno, iako kad vi meni pošaljete listić, ja njega pregledam, naravno ne gledam samo što je listić ocijenio, i onda ću ja vidjeti jesu li te vaše greške u prijeglasima ili ste napisali sasvim pogrešnu riječ, dakle najčešće te greške sa prijeglasima ne uzimam kao grešku. I sad kad ste to sve riješili, dakle, pregledali si, kliknete ovdje dolje na finish ili na završi, ne znam kako je namišteno vaše računalo, dakle finish. I onda mi se pojavi ovako dvije mogućnosti. Ovo lijevo je za vas same kad vježbate da provjerite svoja rješenja. Znači, listić će vam odmah prekontrolirati što ste napisali i bit ćete zeleno označeno će vam biti što ste točno riješili, a crveno je ono što ste pogriješili. Znači, možete si pregledati. Ali ono što meni morate, dakle što vam je zadano u zadatku, je ovo desno, email my answers to my teacher, dakle pošalji moje odgovore učiteljici na email, dakle to ćete mi morati. Ukoliko se odlučite za ovu lijevu opciju da pregledate prije toga rješenja, morat ćete opet sve iz početka riješiti da biste meni mogli poslati. Dakle, ne možete prvo pregledati pa onda odmah meni poslati. Ne, morat ćete opet ponovo rješavati tako da znate da ne radite dupli posao. Ali, dakle, nije zabranjeno da si prije slanja pregledate rješenje. Dakle, kliknut ćete na ovu omotnicu, ovu kovertu sa pismom, dakle na email.
I onda ovdje morate upisati sve podatke. Dakle, ovdje gdje piše enter your full name, morate upisati svoje puno ime i prezime. Dakle, jer ja imam puno učenika i meni oni svi dolaze i da mi napiše da samo Maja, a ja imam možda pet Maja, ne može. Dakle, upišite mi svoje puno ime i prezime, to nitko ne vidi osim mene. Dakle, nigdje nisu vaši ti odgovori vidljivi, dakle, to se nalazi samo meni u mom inboxu. Kod level ili group napisat ćete četvrti E. Dakle, to je razred, četvrti E. Pod school subject, školski predmet, napisat ćete njemački jezik. Dakle, to ćete tu upisati u kućicu. I konačno dolazimo do zadnje kućice, tu morate upisati moj email. Ja sam vam taj email napisala u zadacima, dakle u tekstu s uputama sa zadacima, znači imate moj email. Ja ga neću ovdje naravno pisati jer ovo je javni video i ne želim naravno da se moj email vidi. Dakle, pazite pri pisanju svih slova emaila. Ukoliko promašite slovo, on će vam tu izbaciti poruku da taj email nije registriran pri ovoj stranici. Dakle, samo pazite sva slova i ovo će proći bez problema. Dakle, kliknete na ovo send ili na pošalji i taj listić meni stiže odmah. Dakle, u roku zaista možda 10 sekundi meni dolazi taj listić u moj inbox. Dakle, ne morate mi slati ni poruku da ste riješili ni ništa. Jedino mi se javite ako vam je izbacilo nešto pogrešno, jer za sad imam jako malo slučajeva i uglavnom svi koji su mi se javili sa porukom ne mogu poslati. Svi su pogrešno upisali moj email, dakle evo tu budite najpažljiviji. Evo, ja se nadam da je svima jasno kako poslati interaktivni radni listić. Oni su ovako dosta zabavni za rješavanje. Dakle, prije nego što ga rješavate, uvijek ponovite novo gradivo. Možete se služiti čak i bilježnicom, ali to nije to. Trebali biste vježbati. Jednostavno, ovi listići su namijenjeni vježbanju i svi listići se smiju rješavati više puta. Čak i ako ste mi poslali, pa niste zadovoljni sa rješenjima kako ste ih riješili, smijete ga riješiti ponovo, nigdje nije zabranjeno. Jedino ako ja baš kažem, e sad, ovaj listić smijete riješiti samo jednom, onda inače sve druge listiće ili one Kahoot kvizove koje vam ja stavim. Ukoliko ja nisam naglasila da se smije samo jednom, sve smijete rješavati više puta. U Kahootu morate svaki put upisati različito ime. Dakle, ja ovdje kažem upiši, ne znam, prvo slovo prezimena, pa onda svaki put dodaj još jedno slovo. A kod ovih listića slobodno upišite uvijek svoje puno ime i prezime, tu nema nikakve razlike. Evo, ja se nadam da sam bila jasna, pa do sljedećeg videa. Čujemo se, nadam se da ste svi zdravi i lijep pozdrav svima!